Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu zlatnu dob. Danas govorimo o bolesti karakterističnoj za stariju životnu dob, Alzheimerovoj bolesti. U studiju pozdravljam doktoricu Moranu Ivičić, specijalist neurolog. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našla. Te također gospođu Mariju Lacko, članicu Upravnog odbora Hrvatske udruge za Alzheimerovu bolest. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar. Vi ste, doktorica Ivičić, također članica Upravnog odbora. Jesam. Ovako, zanima me, zna li se uzrok nastanka Alzheimerove bolesti? Nažalost, ne znamo uzrok. Da znamo uzrok, znali bi i terapiju, znali bi liječiti pacijente. Ovako, postoje različite teorije o sporadičnom obliku koji se javlja učestalije nego familijarni oblik. Javlja se u više životnoj dobi. Mi žene češće oboljevamo, nažalost. A u mlađoj životnoj dobi ovaj familijarni oblik obično je puno burnije simptomatologije. Javlja se prije 50. godine života i nažalost kraće traje. Dakle, prije dođe do egzitusa. Nema onih tipičnih 3 faze koje govore. Prva koja se provlači kao magla, gdje u biti niti osoba, možda osoba zapravo osjeća da se nešto zbiva, pa obično bude osoba tjeskobnija, odsutnija, pa onda primjećuju dakle to okolina, ali mahnu rukom kao nije to ništa, to je kao od stresa ili od nečega, ali onda u drugoj fazi kada ozbiljno započinju problemi u nedolaženju na dogovorena mjesta, stavljanjem dakle određenih predmeta gdje im nije mjesto, zaboravljanjem imena svojih ukućana, zaboravljanjem tko je tko. Da li ste vi moja mama ili ste vi moja sestra, onda zapravo je to, ja bih rekla, možda i glavna odluka obitelji da nešto pokušaju poduzeti i krenuti sa dijagnostikom. Ta dijagnostika, jasno, bilo bi najbolje kad bi se mogla početi odvijati prije nego što je u biti bolest započela. Ali to ne znamo kad ne znamo niti razlog zašto kreće. Zapravo u toj drugoj fazi se počinju javljati ti prvi simptomi koji izlaze na vidjelo. Koji su manifestni. Tako manifestni, vrište, pomozi mi. To je to. Kako je zapravo, rekli ste, zaboravljanje, možda nekako uvijek neka asocijacija kada govorimo o Alzheimerovoj bolesti, ti početni simptomi. Kako ju ne povezati sa tom staračkom zaboravljivošću? Pa moram priznati da to nije lako, a opet jako se razlikuje. Ja kad pacijentima dakle tumačim, dakle ima 70 godina, logično je dakle da je prošao i nekoliko operacija, svaki operativni zahvat, svaka anestezija dakle dovodi do propadanja određenog broja moždanih stanica. I pacijenti dođu i kaže bojim se da možda nemam Alzheimerovu bolest i obično se tada, ja barem u ambulanti, napravim jedan mali kratki test, zapravo 2 kratka testa. Jedan je Geriatric Depression skala, dakle gdje pokušavam procijeniti da li osoba je više depresivna recimo nego što je zaboravljiva, u ovom času ne postavljajući dijagnozu ni za ni protiv demencije Alzheimerovog tipa i potom radim mini mental test Folsteinov, dakle koji 30 pitanja relativno jednostavnih. Dakle, ako dotična osoba, dakle starije životne dobi, odgovori solidno dakle na ta pitanja, dakle ako broj odgovora nije 27, 25, nego bude tu negdje blizu 29, 30, nisu teška pitanja. Pitanja su koji je danas dan, koji je datum, koja je godina, koje je godišnje doba, da li sam ja na prvom katu ili sam u prizemlju, tko sam ja. Dakle, kratkotrajna memorija koja se ispituje davanjem 3 entiteta, pa onda ponavljanjem iza toga, računanjem, pa onda ih malo zbuni, što znači osoba koja je više životne dobi uredno odgovara zapravo na ta pitanja, ali osoba koja je u velikoj sumnji da bi se radilo o demenciji Alzheimerovog tipa
postiže slabije rezultate. I to onda sad mi je opravdana sumnja da ću krenuti u obradu kako bi pokušala tu dijagnozu potvrditi i onda dati liječenje koje nam je za sada moguće. Da, što je zapravo sa liječenjem? Ima li lijeka za Alzheimerovu bolest? Kao što sam krenula sa uzrokom. To znači u principu uzrok ne znamo. Dakle, to nije streptokok angina gdje znaš da je bakterija streptokok uzrok i onda daš antibiotik i stvar je riješena. Nažalost, to bi bilo jako jednostavno kad bi bilo tako. Dakle, zadnjih 30 godina u fokusu i neuroznanstvenika i neurofarmakologa su demencije, dakle tako i demencija Alzheimerovog tipa, gdje su prvi lijekovi kojima se pokušavalo djelovati na neki način na stabilizaciju neurotransmitera pokušali. Dakle, neke transmitere transmitere su tekućine, da tako kažem, s kojim jedna moždana stanica razgovara s drugom moždanom stanicom i gdje pokušava određen odgovor od te dobiti. To znači, ja dajem informaciju i dotični neurotransmiter, dakle ta tekućina, trebala bi potaknuti drugu stanicu da ona sad tu nešto kao napravi. To znači da zapamti ona moja 3 entiteta. Ako je ta tekućina u manjku, ta 3 entiteta neće biti zapamćena i osoba neće znati kuća, drvo i zastavu meni ponoviti nakon par minuta što smo razgovarali. To znači, nije stvar toliko, ja bih rekla, možda čak i zaboravljivosti, nego te kratkotrajne memorije. To znači, ja sam sad pričala i ne znam što sam te 3 riječi, recimo, spomenula. Tako da su tvari koje su, dakle, neurofarmakolozi istraživali sad momentalno, dakle, na tržištu kod nas u Hrvatskoj su biti lijekovi koji su djelomično pokriveni preko HZZO-a, što je napredak u odnosu na to što prije par godina, pred 2 godine zapravo nismo imali niti jednoga na tržištu, točno. Dakle, to su lijekovi donepezil, rivastigmin, da kažem samo kratko, dakle i memantin. Sa tim lijekovima mi ipak, ako uspoređujemo bolesnike koji nisu liječeni i bolesnike koji su liječeni s jednim, drugim, trećim ili kombinacijama, recimo, tih lijekova, ipak na neki način uspijemo usporiti progresiju same bolesti. Tako da ne liječimo, ali ipak je malo prikočimo. Tako. Gospođo Marija, vi ste 12 godina, zapravo nažalost iz vlastitog iskustva, imali priliku upoznati se s tom bolesti. Jesu li tu isto bili ti tipični početni simptomi kod vašeg supruga? Ne mogu reći da su bili tipični. Ta bolest se tako zove bolest sa podmuklim početkom. Dok ti shvatiš da se nešto dešava, već je bolest tu. Počelo je tako isto, naravno, benigno. Nisam mislila da je to Alzheimer odmah, ali malo po malo kad sam ulazila u tijek bolesti sam vidjela da je to nešto što nije svakodnevno, da se nešto dešava s njim. I ta bolest kod njega, koja je trajala 12 godina, na kraju završila smrću, to je kraj za sve bolesnike, nema nade i nema izlječenja, me potaknulo da dođem u udrugu i da počnem raditi u savjetovalištu, da pomognem ljudima koji su se našli u istoj situaciji kao i ja. Znači, bez nade, ne znaš gdje da se okreneš, kome da se obratiš, tunel bez kraja, svjetla na kraju tunela. Došla sam u udrugu i ostala u njoj nakon smrti mojeg supruga. Tako da vodim grupe samopomoći u psihološkom savjetovalištu za njegovatelje, što mislim da je neophodno i užasno važno. I zato zahvaljujem svim našim liječnicima u timu, doktorici Morani, koja nam šalje i mislim da je to jako važno poslati bolest. I obrnuto i mi tako šaljemo, isto tako. I kod nas dolaze ljudi koji su bez ikakve nade, ne znaju šta da rade, a ipak odlaze od nas, ne mogu reći nasmijani, ali kao da im je teret veliki sa leđa pao. Jer je strašno važno da imaš nekoga kome možeš reći
kako se osjećaš, čime se boriš, koji su problemi, a problemi su strašni. Da imaš nekoga koji je to isto prošao i koji te razumije i koji ti može pomoći. Ja se nadam da smo velikom broju ljudi pomogli i pomažemo i dalje. I zato mislim da ta naša udruga koja je jedina u Hrvatskoj jako važna. Radi od 99. Sad nam je 17. godina rada. Još malo pa smo punoljetni. Još malo pa smo punoljetni, tako je. Da, zapravo je to nekako, čini mi se, i ključna stvar u cijeloj priči, jer ti ljudi, članovi obitelji, postali su preko noći na neki način neformalni njegovatelji. Točno. Kako se onda nositi s tom situacijom i na koji način vi u udruzi njima pomažete? Pa gledajte ovako, naravno da su postali njegovatelji jer ne postoji neki njegovatelj stručni koji možeš ga nazvati, doći i platiti mu da čuva takvog bolesnika, nego to rade članovi obitelji, uglavnom suprug ili supruga, kćer, uglavnom kćeri, manje sinovi ili možda neki nečak, ali to sve u manjem broju. Najviše su njegovatelji supruge i kćeri u najvećem broju. Pa gledajte, pomažemo im na način, rad zapravo i pristup takvom bolesniku je dosta specifičan. To je bolesnik s kojim ti nemaš komunikaciju. On te ne razumije. Ti njemu možeš govoriti pa kako to ne znaš, pa već sam ti to rekla, pa to sam ti dala, pa tu ti je čaša, pa zašto ne popiješ? On je žedan i tražit će vodu, ali ako mu ti ne daš čašu u ruku i prineseš ustima i pokažeš mu da treba piti, on će ostati žedan. Znači, trebaš se naučiti kako će se s takvim bolesnikom razgovarati, ne mu oponirati, što god on kaže, ti reci da, pa je, to je tako, jer oni imaju halucinacije, oni izmišljaju da im je, ne izmišljaju, oni vide tog čovjeka, strani čovjek došao je u kuću pa tu prolazi pa skriva televiziju, ja se ispričavam, ili televiziju recimo. Prije nego što sam dolazila kod vas mi je bila baš jedan telefonski poziv gdje mi je jedna gospođa rekla pa moja mama kaže gleda televiziju i priča mi o nekim ljudima koji dolaze iz te kutije i koji se nalaze oko nje i kaže ja sam i onda isključila televiziju, onda su ti ljudi nestali. Ja kažem eto vidite, to znači rađe neka sluša radio ili neka sluša čak ne gdje čuje ljude, nego neku glazbu ili neku pjesmu ili nešto, nego dakle vizualno podraživa centralni nervni sistem gdje osoba recimo, ne znam da li to i kod gospodina bilo, gleda se recimo u ogledalo i ne prepoznaje sebe u odrazu ogledala, nego misli da je to nepoznata osoba koja je njemu u njegovoj sobi, u njegovom stanu. Tako da to mora da je prestrašno. To je strašno. Zapravo bolesniku u toj bolesti strašno, oni žive u strahu jednom stalnome, zato što ne znaju gdje se nalaze, što se s njima dešava. Oni su stalno s nepoznatim ljudima, oni stalno traže da idu doma, jer im je dom simbol nečega što oni poznaju. I sad ti njemu tumačiš, pa ti si doma, on to ne razumije. Pa da, onda mu kažeš, no dobro, evo, ići ćemo sutra doma, sad se idemo malo igrati ili nešto mu odvučeš pažnju na neku drugu stranu. Moj muž je znao sa slikom iz novina koje je vidio pol sata razgovarati. Sa tom slikom mi smo samo gledali, nemoćno je, šta sad da mu kažem, nemoj razgovarati. Ili skupljati kvačice, se sjećate? Kako ne? Oni moraju imati osjećaj da je nešto njihovo. I sad on je skupljao kvačice, na primjer, i to nikom nije dao. Ja ga molim, daj mi kvačicu, bi trebala veš objed. Ne, nema, to je njegovo. Ili uzmem, šta znam, daljinski upravljač za televizor i drži, spava s tim, drži pod jastukom. Mi ne možemo ugasiti televizor jer on to ne da. Mislim, mi neke stvari ne možeš shvatiti. Ali sad da ja njemu objašnjavam, ne, pustim ga onda i poslije mu uzmem kad on ili zaspi ili kad više ne obraća. Zaboravi u minuti. To je nevjerojatno kom brzinom zaboravi, jer je njima naravno oštećen centar za kratkotrajno pamćenje ili logičko razmišljanje. U jednoj sekundi zaboravi šta je se desilo pred 1 minutu ili gledao je film kakav ili je bio negdje, izađe van iz kina, kazališta i pričaš s njim kako je bilo jako zanimljivo, zgodno, on više to ne zna. Ja bio u kazalištu, ali nema biti smiješno. Dakle, koliko je smiješno sada, toliko je zapravo pretužno. Mi imamo takvih primjera iz našeg savjetovališta da čovjek ne bi vjerovao da se to dešava.
Ali se dešava. Tako mi obitelji pomažemo, ne samo to, nego imamo razrađene cijele programe što s njima radimo. Kod nas kad se dođe može se ostaviti bolesnu osobu, ako nije baš u onoj trećoj fazi naravno, pa dok gospođa supruga zapravo ode van, može ostati malo kod nas, mi se s njim onda zabavljamo, pokazujemo mu, crtamo. Oni znaju jako lijepo crtati. Neki koji nikad nisu u životu crtali, imali smo takve slučajeve, jednog gospodina koji nikad nije crtao, u bolesti je počeo crtati krasne slike. Imali smo izložbu njegovih slika. Ali imali smo akademskog slikara koji je u bolesti zaboravio slikati. Rekli smo mu da nacrta cvijet nama za uspomenu i nacrtao je cvjetić kao što bi nacrtalo dijete u vrtiću. Treća, četvrta godina. Strašno, nevjerojatno. A inače povijest umjetnosti, umjetnost i arhitekturu. Nevjerojatno. Nevjerojatno što bolest napravi. Stvarno. Nevjerojatno. I ovako kad pričam i kad slušamo u savjetovalištu ljude koji dođu takove priče, a nije samo to i ta bolest. Onda uz tu bolest idu i naravno socijalni problemi. Onda ljudi ne znaju šta da rade s takvim bolesnikom kad dođe u onu treću fazu. Kod nas nema domova specijalizirani za Alzheimer bolesnike. Sad smo dobili jedan odjel na Iblerovom trgu u ovom domu umirovljenika, ali to je za 12 osoba i vrlo je skup. To si ne može niko priuštiti. Rijetko ko, makar je taj odjel stalno pun. Ali je to 12 bolesnika. Imamo dnevne boravke, ali dnevni boravci u cijelom Zagrebu nema više od, ja mislim, 80-90 mjesta, a ima preko 15.000 bolesnika registriranih u Zagrebu. Znači, to je sve malo. Mi pokušavamo na neki način tim ljudima reći koje su mogućnosti, gdje mogu takvog svog bolesnog čovjeka ostaviti, osim kako da mu pristupaju, kako da se s njime ponašaju, šta da rade, nekako da tu grozotu od bolesti ublaže, jer je bolest dugotrajna, teška, košta puno, materijalno iscrpljuje obitelj, psihički, fizički, materijalno do kraja uništi obitelj. Pa tako uz jednog bolesnika još 3 u obitelji nastradaju. Praktički ako kod nas u Hrvatskoj ima negdje oko 80-85 tisuća do 90 tisuća registriranih obitelji, to odmah pomnožite sa 3. Zamislite koji je to broj. Tako, koji je to broj. Ljudi koji su tako je. Prvo sam vas to htjela pitati zapravo, koje su onda mogućnosti i što bi to trebalo napraviti kako bi se barem malo olakšalo bolesnicima, jer očito da nema dovoljno ni smještajnih kapaciteta, a velika je to brojka i za grad Zagreb, rekli ste 15.000 i za Hrvatsku općenito. Pa ja mislim da je bilo u planu već prije 20 godina, ako se ne varam, da će čak u sklopu određenih tih naših duševnih bolnica, neću sad spominjati, biti sagrađeni baš odjeli posebni za same bolesnike. Tad je ideja hospicija bila jako, recimo, aktualna. Da. Još je, jer je nemamo nijednoga. Ne u tom smislu, ali recimo ako idemo govoriti sada i o spoju, koliko je teška bolest sama po sebi, onda možemo reći, to profesor Mimica često zna reći, dakle, čim postaviš dijagnozu kod dotičnog pacijenta, dakle, da ima Alzheimerovu demenciju, on automatski postaje zapravo palijativni bolesnik. I sad u biti, ako idete gledati, imate 2 problema. Dakle, imate palijativnog bolesnika koji, dakle, nema aktivno liječenje, aktivnu skrb, nego ima održavanje, ono što bi se reklo. I imaš, dakle, osobu koja je iz punog aktivnog života morala izaći i nema riješeno, recimo, invalidsko pitanje. Tako je. Nije otišlo u invalidsku mirovinu, ne može dobiti penziju jer imali smo takvih slučajeva, dakle životnu dob, dakle nema dovoljno radnog staža i to je u biti veliki problem. Kako to riješiti? Ja mislim da i vaša ova emisija jedan od načina kako upoznat
javno sa problematikom bolesti, bolesnika, dakle i patnje same obitelji i da se pokušamo svi nekako potruditi da u društvu nešto iznjedrimo. Na tom dobrom putu je i naša nacionalna strategija na kojoj se radi, jer mislim da bez nje mi kao društvo u ovom času, dakle ne kao općina, ne kao mi kao savjetovalište, nego zaista kao Hrvatska možemo, kad budemo imali određene smjernice, možemo nešto napraviti. Moram reći da smo pred kojih mjesec dana mi kao udruga imali jednu konferenciju zvala se Edukal 2015. Na koju smo pozvali liječnike opće medicine, medicinske sestre, domove, sestre u domovima za umirovljenike, da na neki način im približimo tu bolest, jer bez obzira na to veliki broj liječnika opće prakse ne znaju puno o toj bolesti i ne mogu prepoznati. Oni su prvi koji bi morali prepoznati tu bolest. Mi na studiju, ja se prosto što vas prekidam, mi recimo na studiju smo imali možda člančić, crticu zapravo o Alzheimerovoj bolesti. A mislim da je tu koncem godine profesor baš govorio o tome kako sada malo više se o tome baš postoji dakle knjiga na samom fakultetu. Točno, dakle gdje se baš kaže ako dobije netko temu, dakle ili ispitno pitanje o Alzheimerovoj bolesti i ne zna, pada. Tako. A sada mi moramo na neki način moramo educirati širu zajednicu. Točno. Moramo još i pohvaliti grad Zagreb. Na toj naše konferencije gradonačelnik Bandić potpisao povelju da je Zagreb postao grad prijatelj demencije. I mislim da će se sada ipak pokrenuti nešto prema pozitivnom razmišljanju o toj bolesti, jer je to bolest koja može bilo ko dobiti. Da. I sveučilišni profesor i onaj pružni radnik. Tako je. Bolest ne bira. I kod svih je jednaka. Ja sam mislila možda, kad sam čitala sve o toj bolesti, koje su faze bolesti, pa ne, to možda neko dobije, ali to se sigurno meni neće desiti, to je mome suprugu da neće moći hodati, da neće moći, da će morati nositi, pelene ili nešto slično, da neće se samo moći hraniti, da neće moći gutati. To se njemu ne može desiti. Ali se desi. I mogu vam reći, mislim, mnogi ljudi koji dođu kod nas u savjetovalište pa su onako zgranuti s tim svim što im se desilo, veli, pa kako se to meni moglo desiti? A ja velim, ne, nije se to desilo vama, to se desilo njima. A mi smo tu zapravo da im kao njegovatelji pomognemo da taj užas od bolesti što nekako kvalitetnije, ako se uopće može govoriti o kvaliteti, prebrode i da im pokušamo sačuvati neko dostojanstvo životno koje bolesnik mora imati, a kod nas se to još uvijek ne poštuje, nažalost. S obzirom da smo pri samom kraju, spomenuli smo liječnike opće prakse kao jedan prvi korak, ali gdje se još ljudi mogu javiti ako posumnjaju na bolest ili prepoznaju neke prve simptome? Pa u svakom slučaju moraju prvo doći kod liječnika opće prakse da ih on uputi, ako ih zna uputiti. Onda ih se uputi prvo kod neurologa. Ako ne znam, mislim, oni mogu kod nas na stranicama naše udruge naći sve podatke. Zakon za sve. Da, tako je. Mogu naći sve podatke. I ako dođu kod nas, onda ćemo mi njih bez nekog velikog čekanja, imamo tim liječnika, neurologa i psihijatara koji se bave tom bolesti, onda mi njima pošaljemo takvom specijalisti da im odredi najvažnija dijagnoza i to što ranija dijagnoza da bi se moglo tako primijeniti terapiju i da počne neka kvalitetnija dio te bolesti, ako se može govoriti, da se na neki način ta bolest uspori u tom svom progresivnom tijeku. Tako je. Dobro, gospođo Lacko, doktorica Ivičić, hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Hvala vama na pozivu. Dragi gledatelji, hvala i vama. Ostanite i dalje uz program Jabuke TV. Doviđenja. Doviđenja.